pričao dosta. Sitni razlozi, velikih je broj. Pričao sam nekom već o tome, valjda se dogodilo u Puni. Sjećam se, taj jedan put kiša je pobjedila tugu. Moj odor tad su poznali svi. Zar nije bilo očito uopće što je to u nama? Planu sam magli izgara da ga nitko ne bi vidio. Možda je ponekad bio kriv Šupenom, tužno, ili ona Septalinka. Ma svejedno. Ne krivi žive, lakše je s mrtvima. Oni znaju reći što će biti sa njima baš na vrijeme. Ali ni oni mnogo ne kažu. Ne priznaju mi kako čekam trenutak, uskrsnuće, očaj. Lutati, lako bi mi snijeg napadao tragove, zaljubio bi se u prvi glog, bijel, u polusjeni i bio tu. A zar ne misliš da ne vidim šarene kuglice? Premotavaju se, svlače i tjeraju osobnost mraku, sve lakše, sve teže. Sažmure lude udruge pogledom u tabu. Neka njih pokraj ceste na lokni, plivajući opušak, nastali stih bačen. Nezapisana riječica je to i vreskva koja se postara romantična. Tražila je, molila, kako da nađe podudarnost sebe